Pjesme su uzaluti sve, nema signala, malena mjesto za nas, maleni čarobnjak, padamo jedino što mi treba, tu nema ljubavi, sama i nije bitno, a izvođači su Boris Štok, Dani Kristina, grupa 777, Hier featuring Lara, Josip Alameta, Laura, Marija Mirković, Mija Dimšić i Doris Kosović, Miloševi, Maja Posavec i Natali Dizdar. Ono što Dobre. Je tvoj zadatak, spojiti pjesme sa izvođačima. Ako nešto ne znaš, probaj na logiku pa ćemo Dobro, vidjeti okay. ko će šta morat pjevat na Zagrebačkom festivalu ako ti budiš redateljica, može? Ok, okay. Uvijek me staviš u izazovne situacije, ali probat ću. Okay. Jel neke pjesme znaš? Barem? Ne, neke pjesme znam, da. Okay, a ove pa ostale onda... ću onda po logici. Ok. Pa dobro, ti ideš za sada, koliko da? Vidim. Dobro. E sad... ne, što sam ja napravila? Ne, ovo je krivo. Reci jednog izvođača pa ću ti reći koliko njegova pjesma ima riječi. Evo, ako ti to pomaže. Ajde. Marija Mirković. Dvije riječi. Evo, tu ću staviti 10. Tina, ko pjeva koju pjesmu? Idemo redom. Boris Štok. Boris Štok, jedino što mi treba. Bravo, točan odgovor. Jej. Dani Kristina. E, to nisam sigurna, maleni čarobnjak. Ne. Nije. Grupa 777. Nema signala. Bravo. Uh-huh. Here featuring Lara. Sama. Ne. Znala sam. Josip Alameta. Josip Malena. Bravo. Laura. E, Laura... Vjerojatno sama, jel da? Ne, pa već si imala sama. Ali jesam, ali želim promijeniti. Laura, njoj sam stavila, nije bitno. E pa bravo, točan odgovor. Marija Mirković. Marija Mirković... Šta ima dvije riječi? Maleni čarobnjak. Bravo, evo točan odgovor. Mija Dimšić i Doris Kosović. Uzaluti sve. Milošev i Maja Posavec. Mjesto za nas. I Natali Dizdar. Padamo. Pa čak i nisi bila loša. Sajde, uspjela sam. Pulala si jedino kod Dani Kristine, koji pjeva pjesmu sama. I... Hier, Hier i Lara, tu nema ljubavi. Da, i za Lauru sam krivo rekla. Za Lauru si na kraju dobro rekla. Dobro, da, ali prvo sam krivo. Ok, dobro, ajde, nisam toliko loša. Nisi toliko loša, možeš ići manje više svima na oči na Zagrebačkom dobro, festivalu. Dobro, okay. Tina Vukov nam danas donosi sunce.